Moje ime je Amar Bukvić, za lasersko skidanje dioptrije sam se odlučio pa najviše zbog prirode posla kojim se bavim. Imam osjetljive oči, ne mogu nositi leće, nosim naočale, a zbog različitosti uloga koje radim u kazalištu, naravno te naočale ne mogu stalno nositi. Operacija je bila potpuno bezbolna, doktorica Bilić, ne znam, pustio bi joj se u ruke opet za bilo što drugo, jer je to sve skupa bilo toliko savršeno od cijele ekipe, od cijelog tima Bilić Visiona koji od same pripreme, od samih pregleda do same operacije, do objašnjenja poslije operacije. Sve je bilo savršeno objašnjeno i evo nakon 8 dana kao da se nije ništa dogodilo, a ne da vidim savršeno, nego kao što sam rekao, život mi se promijenio. To je to. Vidim savršeno.